Lijepi pozdrav, pozdravljam sve prisutne. Danas smo sudjelovali na okruglom stolu gdje se željelo povezati antirodne pokrete, patrijarhat, stereotipe sa rodno uvjetovanim nasiljem i za femicidom. Dakle, kao institucija pravobraniteljice za ravnopravnost spolova posljednjih 10 do 15 godina pratimo trendove u društvu, trendove koji idu od strane određenih neokonzervativnih struja prema utvrđivanju tradicionalnih patrijarhalnih obrazaca i koji se protive suvremenim procesima jednog demokratskog društva i koji takvo društvo negiraju na način da ustavne vrednote za koje se Republika Hrvatska i Europska unija odredila se denunciraju. Takvi pokreti kao jednu od svojih programa stavljaju da su za važne društvene uloge rezervirane isključivo muškarci, da muškarci su duhovne vođe, vrhovni vođe i glave obitelji, gdje se na neki način žene svrstavaju u svoje tradicionalne rodne uloge kao kućanice, majke, domaćice, njegovateljice i odgajateljice. Takvim određenim patrijarhalnim stereotipnim stavovima dolazimo do glavnog okidača rodno uvjetovanog nasilja, a to je upravo da se u onom trenutku kada žena odluči napustiti takvu obiteljsku zajednicu doživljava najžešći oblik brutalizacije, odnosno femicida. Te podatke dobili smo od analize brutalnih nasilja i femicida koje je provelo prije nekoliko godina Ministarstvo unutarnjih poslova i temeljem analize femicid voča, dakle multidisciplinarne grupe stručnih osoba koje je, ima sjedište u instituciji pravobraniteljice za ravnopravnost spolova, analizirano upravo temeljem stvarnih slučajeva femicida, gdje je glavni razlog, jedan od vodećih razloga bio upravo napuštanje takve partnerske, odnosno obiteljske zajednice. U Republici Hrvatskoj 24. godine ubijeno je 6 žena, od toga dvije od strane svojih intimnih partnera. Bila su 2 pokušaja ubojstva žena od strane intimnih partnera. Prošle godine ubijeno je 9 žena, 5 od intimnih partnera. Probili smo na godišnjoj razini udio žena koje su ubijene od bliskih muških osoba od 55 do 70-80% slučajeva, što je daleko iznad standarda ili prosjeka koji je zabilježen na razini Europske unije ili međunarodnoj razini. Spomenuto je i da nam je Istanbulska konvencija kao međunarodni dokument iznimno značajan. Dugo je trebalo vremena da se iznjedri takav jedan dokument od međunarodnih stručnjaka i hrvatska predstavnica je sudjelovala u izradi tog dokumenta koji na sveobuhvatan način govori o prevenciji, učinkovitosti, procesuiranja počinitelja i potrebnoj zaštiti žrtve. Evo, ja vam se zahvaljujem, mislim da je to dovoljno.